Poštovani gledatelji, hvaljen Isus i Marija. Slikom se uključujemo u prijenos euharistijskog slavlja u župnoj crkvi Presvetog Trojstva u Krašiću na blagdan našeg blaženika Alojzija Stepinca. Svetu misu predslavit će predsjednik Hrvatske biskupske konferencije i zadarski nadbiskup monsignor Želimir Puljić. Svečanu misu animirat će zbor Josip Vraneković s dirigenticom sestrom Katarinom Penić-Sirak i orguljašicom sestrom Valerijom Sakač. Naš blaženik umro je na današnji dan 10. veljače 1960. godine, još za vrijeme izdržavanja nepravedne kazne. Umro je, kako se to u mučeničkom rječniku kaže, od zatvorskih tegoba, ali moleći za progonitelje i s Gospodinovim riječima na usnama: Oče, budi volja Tvoja. Njegov krepostan život i mučeničku smrt Božji je narod prepoznao i častio već za života, a osobito nakon smrti, unatoč komunističkim zabranama i progonima. Blaženim ga je proglasio Papa Ivan Pavao II. U Mariji Bistrici 3. listopada 1998. godine. Iza glavnog oltara Zagrebačke katedrale, gdje se nalazi grobnica zagrebačkih nadbiskupa, pohranjeni su i zemni ostaci blaženog Stepinca.
Predragi štovatelji blaženog Alojzija Stepinca, dragi hodočasnici, dragi pješaci, draga braćo i sestre, svi vi koji ste danas radosna srca došli u ovaj dom Božji kod Božjega sluge blaženog Alojzija Stepinca, čiju 62. obljetnicu svete smrti, njegovog rođenja za nebo, danas svečano proslavljamo. Želim uz vas koji ste ovdje pozdraviti i sve vas koji nas pratite putem medija, posebno putem naše Laudato televizije, Hrvatskog katoličkog radija, Hrvatskog radija i svih ostalih drugih medija koji su danas došli ovdje u Krašić. Braćo i sestre, zajedno sa svima vama želim pozdraviti i naše druge hodočasnike, svećenike, koji su iz svoje osobne pobožnosti prema kardinalu Alojziju Stepincu došli danas ovdje u Krašić. Želim pozdraviti također i preuzvišenog gospodina biskupa vladiku monsignora Nikolu Kekića. Želim pozdraviti sve braću dekane, svećenike, redovnike i redovnice. Na osobiti način želim danas pozdraviti časnu majku i časnu provincijalku naših sestara koje djeluju ovdje preko 80 godina u Župi Krašić. To su naše drage časne sestre služavke maloga Isusa. Pozdravljam sve vas koji ste došli iz inozemstva. Pozdravljam na osobiti način naše drage hrvatske branitelje, hrvatsku policiju, sve one koji su pratili naše hodočasnike, evo i po noći, one koji su jutro skrenuli na put da dođu pješke ovdje do Krašića. Želim također pozdraviti i sve predstavnike svjetovnih vlasti, na osobiti način gospođu Marijanu Petir i zaslanicu predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Gordana Jandrokovića. Želim pozdraviti našeg općinskog načelnika gospodina Josipa Petkovića Fajnika zajedno sa njegovim suradnicima, kao i sve druge predstavnike naših vlasti iz susjednih nam općina ili gradova. Na osobiti način pozdravljam i naš Hrvatski generalski zbor. Želim pozdraviti zaista svakoga od vas, evo koji ste došli danas ovdje, a zajedno sa svima vama, izuzetna mi je čast i radost pozdraviti predsjednika Hrvatske biskupske konferencije i zadarskog nadbiskupa monsignora Želimira Puljića. Naš nadbiskup ove godine je došao u Krašić proslaviti zajedno s nama Stepinčevo, a posebno mi je drago jer mu je ovo prvi puta ne da je u Krašiću, nego da baš zajedno s nama želi proslaviti Stepinčevo i njegovu obljetnicu rođenja za nebo. Uz našega nadbiskupa poseban pozdrav ide i našem postulatoru, voditelju kauze za proglašenje svetim našeg Alojzija Stepinca, monsignoru doktoru Juriju Batelji. Braćo i sestre, ugodno se ovdje osjećajte, budimo pobožni, budimo radosni, oraspoložimo svoja srca, oraspoložimo svoje uši i oči i budimo pozorni slušanju Božje riječi. Neka svetost našega kardinala Stepinca zaista se pohrani i u našim srcima. A vas, preuzvišeni nadbiskupe, molim da nas uvedete u ovo svečano euharistijsko slavlje. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I s duhom tvojim. Uz ove lijepe riječi uvoda i pozdrava, htio bih podijeliti s vama nešto što sam osjećam, a vjerujem da svako od vas to osjeća ovdje. Određeno strahopoštovanje pred ovim mjestom koje je imalo čast udomiti u dvoru, ovdje da je živio naš blaženik svoje zadnje trenutke, uz svijest da se nalazimo u mjestu gdje je taj veliki sin našega naroda vršio ovdje svoju učiteljsku službu, ne samo u svojoj biskupiji, nego i diljem naše domovine, a i šire, uz svijest da se nalazimo u jednom svetom mjestu. S tim strahopoštovanjem, braću i sestre, ali i zahvalnošću Bogu, za taj veliki dar
dar blaženog Alojzija Stepinca, započinjemo slaviti ovo svetomisno slavlje od kojega je i on živio i koje je davalo njemu snagu u onim nemogućim i teškim vremenima. Molimo Boga da primi sve naše molitve. Svatko je od nas došao s nekim svojim nakanama, mislima i željama, da ih blaženik prenese pred prijestolje Svevišnjega, a mi budemo zahvalni da možemo danas ovdje zajedno moliti, razmišljati i Bogu zahvaljivati. Da bismo dostojno proslavili ova sveta misna tajnstva, pokajmo se najprije za svoje grijehe i propuste. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Vazda Djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, pustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Thank you.
Всемогучий и вечный Боже, Ти си свом блаженном Алоизию бискупу помогал да се за правду бори до смрти. Дай нам по Негову заговору из любови према Тебе подносити све противштине и свим бичем тежити за Тобом единым правим животом. По Господину нашем Исусу Христу, Сину Твоме, Који с Тобом и с Духом Светим живи и краљује Бог, по све вјеке вјекова. Čitanje knjige mudrosti. Duše su pravednika u ruci Božjoj i njih se ne dotiče muka nikakva. Očima se bezbožničkim čini da oni umiru i njihov odlazak s ovog svijeta kao nesreća i to što nas napuštaju kao propast, ali oni su u miru. Ako su u očima ljudskim bili kažnjeni, nada im je puna besmrtnosti. Za malo muke zadobili su dobra velika, jer Bog ih je stavio na kušnju i našao da su ga dostojni. Iskušao ih je kao zlato u taljici i primio ih kao žrtvu paljenicu. Zato će se u vrijeme posjeta njegova zasjeti, te će vrcati kao iskre u strnici. Sudit će pucima i vladati narodima i Gospodin će kraljevat nad njima u vijeke. Koji se u njega ufaju, spoznat će istinu. I koji su vjerni, bit će u ljubavi s njim, jer izabranici njegovi stječu milost i milosrđe. Riječ Gospodnja. Thank you.
Čitanje prve poslanice svetog Petra Apostola. Ljubljeni, morali i trpjeti zbog svoje pravednosti, blago vama. No ne bojte se njihova zastrašivanja i ne plašite se. Naprotiv, Gospodin Krist neka vam bude svet u srcima vašim, te budete uvijek spremni na odgovor svakomu koji od vas zatraži obrazloženje nade koja je u vama. Ali blago i s poštovanjem, dobre savjesti, da oni koji ozlogašuju vaš dobar život u Kristu, upravo onim budu postiđeni za što vas potvaraju. Da uspješnije je trpjeti ako je to Božja volja, čineći dobro nego čineći zlo. Riječ Gospodnja. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, reče Isus svojim učenicima, zaista, zaista kažem vam, ako pšenično zrno pavši na zemlju ne umre, ostaje samo. Ako li umre, donosi obila trod. Tko ljubi svoj život, izgubit će ga. A tko mrzi svoj život na ovome svijetu, sačuvat će ga za život vječni. Ako mi tko hoće služiti, neka ide za mnom. I gdje sam ja, ondje će biti i moj služitelj. Ako mi tko hoće služiti, počastit će ga moj Otac. Riječ Gospodnja. Nalazimo se, kako sam rekao na početku, na otajstvenom mjestu koje nas sve ispunja ne samo zahvalnošću, nego i određenim strahopoštovanjem. Rodna župa blaženoga Alojzija, koji je ovdje po svetom krštenju urastao u mistično tijelo Kristovo,
a znamo da je nakon prežalosnog procesa u Zagrebu i osuda na 16 godina zatvora poslan na izdržavanje kazne u kazneno-popravni dom u Lepoglavu, gdje je do 46. do 51. bio, te nakon petogodišnjeg izdržavanja kazne premješten u internaciju upravo ovdje u rodni Krašić, gdje je ostao do 60. Bio usto, kao što znamo, i spriječen obavljati svoju učiteljsku službu sa svoje katedre, iz katedrale u Zagrebu. No on je odavde vršio svoju učiteljsku službu u svojoj nadbiskupiji i diljem ondašnjih hrvatskih dijaceza, a odavde uputio više od 5000 pisama, biskupima, svećenicima, redovnicima i vjernicima, u kojima je on lišen slobode, hrabrio, poticao, tješio, neka ustraju i budu vjerni crkvenom jedinstvu. Dok spominjem kako je ovo mjesto postalo njegova učiteljska katedra, opečaćena mukom i trpljenjem za crkvu i svoj narod, u mislima idem u Baziliku Svetoga Petra, u kojoj ste vjerojatno mnogi od vas bili, gdje u apsidi bazilike nalazi se brončano Berninijevo djelo iz 1666. katedra Svetoga Petra. Nju podupiru rukama četvorica crkvenih naučitelja, Atanazije Ivan Zlatousti, učitelji s istoka, i Ambrozije i Augustin, naučitelji sa zapada. Trojica od njih, Atanazije, Ivan Zlatousti i Ambrozije, puno su pretrpjeli od ondašnjih protivnika crkve i heretika, pa su bili i optuživani, napadani i proganjani. Atanazije 5 puta išao u progonstvo i punih 17 godina proveo u egzilu. Siguran sam kako je tih godina, dok je naš blaženik ovdje boravio, svjestan svoga prognaničkog stanja, žarko molio ove velike naučitelje neka mu pomognu nositi svoj križ do kraja. Upravo onako kako je naglasio u zahvali biskupu Sevisu, koji mu je čestitao na imenovanju, riječima: "Zahvaljujem vam od srca", rekao je Alojzije, "iako se radovati ne mogu, jer ovo imenovanje za mene je težak križ koji valja nositi ne samo strpljivo, već dragovoljno i gorljivo." Već od samog imenovanja, dakle, nadbiskup Alojzije osjeća težinu križa koja ga čeka. U svom životnom hodu on je prošao 3 faze. Bio je vojnik, ratnik i zarobljenik, zatim je bio ratar koji je obrađivao svoju plemenitu zagorsku i plodnu zemlju Hrvatsku, a onda je bio svećenik, biskup i pastir, propovjednik i odgojitelj Božjega puka do kraja života. Ove 3 različite životne faze, od vojnika i ratara do svećenika, učinile su ga divnim, povijesnim likom u kojem se savršeno isprepliču 3 velike ljubavi koje je očitovao. Ljubav prema čovjeku, prema rodnoj zemlji i domovini, prema Bogu i njegovom velebnom dijelu crkvi katoličkoj. Već je u prigodi imenovanja zagrebačkim nadbiskupom ondašnji Katolički list napisao da Stepinca rese velike vrline. Odan je molitvi i srca milostiva prema sirotinji koju ljubi ljubavlju svetoga Vinka Pauskoga. Puni apostolskog žara za Kristov križ. Sin je seljačke obitelji, pučanin, osjećajne duše, pun najsvetijih ideala, pa će znati svom vjernom puku biti i otac i prijatelj, spreman moliti i trpjeti, te svojim moćima i sposobnostima biti žrtva ljubavi za svoj narod. Izvrsno ga je portretirao novinar Katoličkog lista i predvidio sve teškoće i divne vrline koje su ga dovele do oltara 3. listopada 1998. Tada je naime sveti Ivan Pavao II. Rekao Mariji Bistrici:
Ovo je povijesni događaj u životu crkve i hrvatskog naroda. Podnijevši okrutnosti komunističkog sustava, jedan od najistaknutijih likova katoličke crkve, kardinal Alojzije Stepina, sada se povjerava sjećanju svojih sunarodnjaka s blistavim znamenjem mučeništva. Ivan, sveti Ivan Pavao II. Je bio također vizionar. Vidio ono što se događa sada, nakon. Stepinac je zaista danas prisutan u svakoj hrvatskoj duši, diljem Hrvatske, diljem Europe i diljem svijeta. I to nas raduje. Bio je, ostao i postao znak našega zajedništva. Stoga svake godine ovdje u Krašiću, u Zagrebačkoj katedrali i u drugim crkvama diljem domovine i inozemstva, spominjamo se ovoga dičnog sina roda našega. Njegova hrabrost u onom mračnom razdoblju bila je izvorom nade za potlačene i ugrožene. Volio je svoj narod i bio ponosan na svoje korijene. Stoga nije mogao mirno promatrati progone Hrvata u Kraljevini Jugoslaviji, no toga nije omelo da se u tijeku rata zauzima za svakog ugroženog čovjeka bez razlike vjere i nacije. Spašavao je i Židove i Rome i Srbe i ugrožene Hrvate i Slovence. Stoga su ga nacisti dva puta pokušali likvidirati namještenim atentatima, a poslije rata jednako tako usprotivio se i komunističkoj diktaturi, prosvjedovao protiv brojnih zločina, osobito protiv ubojstava preko 600 katoličkih svećenika. O nesalomivom stavu ovog Božjeg viteza najbolje govore pisma u kojima treperi njegova pastirska duša. Tako biskupu Čekadi piše: stavljam ti toplo na srce, vjerojatno vam se potužio da su teška vremena, kud ovo sve vodi, što nas čeka, a o njemu iz zatočeništva piše: dragi preuzvišeni, budi potpuno vedar s obzirom na budućnost naše crkve. Ako ja umrem ovdje, rado ću položiti svoj život za Boga i crkvu katoličku. Bog bitke nikada ne gubi, rekao sam više puta, a to ponavljam i sada. Neće izgubiti niti u borbi s Jugoslavenskom komunističkom partijom. Zato će povijest crkve upisati Stepinca u niz najhrabrijih biskupa ondašnje Europe, onoga tragičnog vremena. Njegov život je poruka istine i dobrote, poruka vjernosti Bogu, crkvi, čovjeku i poruka ljubavi prema svome narodu. Stepincu je Bog udijelio dvije osobite milosti. Utjehu što nije morao otići od svoga stada, premda su komunisti sve poduzimali da ga nagovore da ode iz zemlje. Te drugu posmrtnu nagradu čekati dan uskrsnuća u srcu svoje biskupije u Zagrebačkoj katedrali u kojoj nije imao pristupa punih 14 godina od osude do blažene smrti. S njegovim grobom postala je jačom i zemlja Hrvatska, koju je toliko poštivao. A narod kojeg je on toliko volio da se u tome ni od koga nije dao natkriliti, dobio je sigurnost, dar blaženog Alojzija, kome se mogu moliti i svoje životne potrebe njemu preporučivati. Svoju službu na vještanje evanđelja on je ispunio prije svega svojom patnjom za crkvu, a svoju poruku vjere zapečatio svojom smrću. Draža mu je bila tamnica negoli sloboda. I to samo zato da bi obranio slobodu crkve i njezinoga jedinstva. Nije se strašio okova kako ne bi bilo okovano evanđelje. To potvrđuje između ostaloga i pismo koje je uputio sud u Osijeku u prosincu 59. On veli: osuda je bila juridičko umorstvo sa strane komunista
koji poduzimaju sve da me dotuku, jer za njih presporo umirem. Mogu i dalje moji istražitelji onemogućivati moj život, ali ja znam svoju dužnost i uz milost Božiju vršit ću je do kraja, bez trunka mržnje i osvete prema ikome, ali i bez straha pred bilo kime. U njegovom proglašenju blaženim prepoznajemo pobjedu Kristova evanđelja nad totalitarnim ideologijama, pobjedu Božjih prava i savjesti nad nasiljem i ugnjetavanjem, pobjedu praštanja i pomirbe nad mržnjom i osvetom. Stoga, lik blaženoga Alojzija Stepinca predstavlja čvrstu točku na koju se možemo osloniti i upirati svoj pogled kako bi se na njemu nadahnjivali i nalazili sigurno utočište. Prije 24 godine on je u našem nacionalnom Marijem svetištu na Mariji Bistrici proglašen moralnim pobjednikom. A bezbožni režimi, fašizam, nacizam i komunizam otišli su, nadamo se, zauvijek, bez povratka u povijesnu ropotarnicu. Upravo onako kako je to Stepinac predvidio na svom povijesnom govoru na procesu u Zagrebu. Stoga na ovome mjestu koje je kardinalu Stepincu bilo učiteljska katedra u Krašiću zadnjih 9 godina njegova života, zahvalna i ponosna srca kličemo hvala ti blaženi Alojzije. Hvala ti najprije što si svojim stavom i riječima tumačio svećenicima i Bogu posvećenim osobama njihovo dostojanstvo i osobitu ulogu u svijetu. Molimo te, isprosi nam i danas svetih svećenika i redovnika koji će izgarati za Boga i za duše. Hvala ti što si stao u obranu života i obiteljskog ognjišta, te tumačio da su roditelji Božji suradnici, a obitelji djeca snaga i nada crkve i naroda. Hvala ti, blaženi Alojzije, što si dobro razlikovao slobodu od liberalizma i blagostanje od kapitalizma, pa javnim djelatnicima i političarima savjetovao, ako žele stvarati solidne temelje slobode, sreće i napretka u Hrvatskoj državi, neka znaju da to mogu učiniti samo uz pomoć Isusa Krista, jedinog otkupitelja čovjeka. Hvala ti, veliki sine roda Hrvatskoga, što si bio i jasan i glasan, pa za svakoga imao prikladnu riječ, utjehe i objašnjenja. Svima si s ove katedre iz Krašića putem pisama, govora, propovjedina, da sve svojim trpljenjem upućivao pastirsku i učiteljsku riječ. Očevima i majkama, mladićima i djevojkama, studentima i radnicima, biskupima, svećenicima i redovnicima, te kulturnim djelatnicima i političarima. Budući da si branio Božja prava i ljudsko dostojanstvo, kako rekoh, fašisti su te imali na nišanu, a komunisti osudili i otrovom ubrzali tvoje umiranje. A neki od suvremenih slikara, koji ne podnose ništa što miriše duhom katoličke svetosti i hrvatstva, strpaše te ovih dana i upakao. No, ti nisi drhtao pred moćnicima ovoga svijeta, a nisi se ni povijao. Imao si osjećaj pomazanoga sluge koji je pozvan i poslan navješćivati sužnima oslobođenje, tužnima radost, evanđelja, te proglasiti godinu milosti Gospodnje i dan odmazde Boga našega. Učimo, braćo i sestre, od ovoga uzora svetosti Božijeg viteza kako se družiti s Isusom u molitvi i Euharistiji, e da bi rasla naša kršćanska, obiteljska, župna, crkvena svijest i odgovornost koju nam je Bog povjerio na našem krštenju.
hranimo se Božjom riječju i posebice tijelom Kristovim, kako bismo poput Alojzija mogli biti svjedoci i vjerni sinovi crkve i naroda. Isus je naime jedini otkupitelj čovjeka. On nosi ključeve povijesti. Njegova su vremena i vjekovi. Njemu slava u vijeke vjekova. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božijega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga. Rođena, nestvorena, istovitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i urodio se po Duhu Svetom, od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po svetom pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvi i život budućega vijeka. Uputimo sada svoje molitve Bogu, stvoritelju i Ocu, koji je na svijet poslao svoga Sina kao otkupitelja. U nadi da će našu crkvu i dalje obasipati darom Duha Svetoga u ljudima koji su spremni na mučeničko svjedočanstvo, zazovimo ga riječima. Učini nas svjedocima svoje ljubavi. Učini nas svjedocima svoje ljubavi. Po zagovoru blaženog Alojzija, čuvaj crkvu u njezinu jedinstvu, a hrvatskim vjernicima daj snage da hrabro i ponizno svjedoče evanđelje u svakome vremenu i pred svakom zemaljskom vlašću, molimo te. Učini nas svjedocima svoje ljubavi. Po zagovoru blaženog Alojzija, blagoslovi papu Franju, nadbiskupa našega Josipa i sve službenike crkve, da siju zrnje kraljevstva koje će kao plod donijeti Božju milost Zagrebačkoj nadbiskupiji i hrvatskomu narodu, molimo te. Gospodine, svjedocima svoje ljubavi. Po zagovoru blaženog Alojzija, rasvijetli srca onih koji te traže kao svjetlo istine, da na tragu križa i uskrsnuća budu graditelji novoga čovječanstva i ljudskosti, molimo te. Učini nas svjedocima svoje ljubavi. Po zagovoru blaženog Alojzija, svojom providnošću vodi sve koji su na vlasti da promiču mir, a svim žrtvama nasilja daj snagu opraštanja, molimo te. Učini nas svjedocima svoje ljubavi. Po zagovoru blaženog Alojzija, bdij nad našim mladima, kako bi bili svjedoci čistoće savjesti i srca, kakvu je promicao i naš mučenik, čiji spomendan danas slavimo, molimo te. Učini nas svjedocima svoje ljubavi.
Po zagovoru blaženog Alojzija, ne ostavi niti jedno kršćansko srce ravnodušnim na ljudsku bijedu i daj da nas ova gozba uči lomiti i darivati kruh ljubavi siromašnima, napuštenima i bolesnima, molimo te. Učini nas svjedocima svoje ljubavi. Po zagovoru blaženog Alojzija, svima koji su svoje živote dali kao svjedočanstvo ljubavi, udijeli sjaj vječnoga svjetla, molimo te. Učini nas svjedocima svoje ljubavi. Oče milosrdni, usliši naše molitve i u nama učvrsti duh svjedočenja i ljubavi, kako bismo ti svojim životom mogli trajno prinositi žrtvu hvale. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen.